prvi odlazak u teretanu nikome nije lak i svi ljudi koji su danas zaljubljenici u fitness jednom su bili početnici. Da biste promijenili svoje tijelo i vidjeli rezultate, morate početi od nečega. Ne morate imati najnoviju opremu da biste išli u teretanu. Važno je da vaša odjeća bude praktična za vježbanje. U suštini najvažnija stvar prije svega da se ponese neka majica kratkog rukava, dugog rukava također nije ni bitno. Shorts ili trenerka, ali to nije toliko važno koliko je važno da to sve bude čisto, čisto zbog sebe i zbog ostalih članova u teretani. Pošto mi polažemo računa, to jest vodimo računa oko lične higijene i to je u suštini neka najvažnija stvar. Čist peškir i odjeća, na kraju krajeva sam izbor odjeće nije toliko bitan. Poželjno je da bude prozračna odjeća, a sve u svemu kratki rukav, shorts sasvim dovoljno. Uvijek biste trebali nositi sa sobom svoj peškir i vodu. Upotrijebite peškir kada koristite spravu i obrišite je kada završite sa vježbanjem. Ako želite dobre rezultate, sve što vam je potrebno je dobar plan treninga koji ćete morati da poštujete. Ako to budete uspješno radili, primijetit ćete pozitivne razlike. Sam izbor vježbi je bitan, dok ti splitovi generalno nisu. U suštini svaki split, svaka podjela treninga daje rezultate ukoliko ste konstantni i to traje nekoliko mjeseci. Šta to znači? To znači da u suštini, kao što ste već pitali, poželjno imati plan. Naravno, mislim, bez plana ne možete ni raditi, ali poželjno da taj plan traje nekoliko mjeseci. Da vi konstantno napredujete iz treninga u trening, da se povećavaju kilaže, povećavaju opterećenja, smanjuju pauze, nije sad ni važno, znači bitno je samo da je neki vid napretka u pitanju. Na taj način vi možete procijeniti da li vam odgovara taj split, da li vam odgovara takav trening, da li vam odgovara takav izbor vježbi i na osnovu toga korigujete i sređujete dalje plan. Što se tiče početnika kao početnika, mi smo uvijek za to, zagovornici smo, znači da se krene sa tri osnovne vježbe, to su uvijek bench press, čučanje i mrtvo, tri osnovne vježbe koje pokrivaju doslovno cijelo tijelo. Znači bench press kao osnova za razvoj grudi, mrtvo dizanje kao osnova za leđa i noge i čučanj kao osnovna vježba za razvoj donjeg dijela tijela. Tako da od tih osnovnih vježbi se kreće, na tim osnovnim vježbama se razvija snaga i onda se kasnije ubacuju izolacione vježbe, ubacuju se dodatne vježbe za ostale mišićne grupe, ali definitivno te tri osnovne vježbe moraju biti u planu. Ukoliko ne znate kako se pravilno izvodi neka vježba ili kako ispravno koristiti spravu, slobodno pitajte nekoga od trenera u teretani. Poželjno je da se obrati treneru koji je u tom trenutku slobodan. Naravno, uvijek je neko trenera slobodan, mi smo uvijek tu da pomognemo, da im olakšamo korištenje sprava, da objasnimo pravilnu upotrebu sprava i da pritom naravno mogu da pitaju ono što vide na YouTube, vide na Instagramu, zato što se u posljednje vrijeme dešava da često vide neke stvari koje nemaju baš smisla, tako da mi smo tu i da razbijemo te mitove. Početnici su skloni pretjerivanju kako bi što prije vidjeli prve rezultate. Zato je važno imati na umu da nepravilno ili prečesto vježbanje stegovima može dovesti do povrede, ali i do pretreniranosti. Neka generalna preporuka za početnike je 3 puta sedmično, nekih 45 minuta do sat vremena. Jer vi u suštini kao početnik reagujete na bilo kakvu stimulaciju, na bilo kakav volumen, tako da sve preko toga nema smisla, može dovesti do povrede, ne možete se adekvatno oporaviti zato što niste odavno bili vjerojatno aktivni ili nikad niste bili izloženi takvom tipu treninga, tako da nekih sat vremena maksimalno što ja lično preporučujem i što mi preporučujemo ovdje i 3 puta sedmično definitivno. Ako niste sigurni hoće li vam se teretana svidjeti, uvijek možete doći na jedan probni trening i proučiti sve što vas zanima. Ukoliko vam je lakše, za prvi put bolje je da u teretanu dođete sa nekim uz koga se osjećate sigurno i dobro raspoloženo.